Cvijeće su položili porečki gradonačelnik Edi Štifanić, predsjednik gradskog vijeća Adriano Jakuste, te predstavnici udruge antifašističkih boraca Poreči 154. brigade. Na taj način odana počast svim poginulima u domovinskom ratu, ali i onima koji su dali svoj doprinos da Hrvatska postane samostalna i neovisna država. Danas smo se okupili kako bi proslavili taj dan i kako bi se zajednički prisjetili sve na te dane odlučnosti, zajedništva, solidarnosti, dane ponosa i slave. Želim se zahvaliti svima koji su dali svoje živote kako bi danas svi mi uživali u demokraciji i slobodi. Ovo je dan kada mi slavimo i sjećamo se dana kada je naša država prekinula sve pravne i druge odnose sa Jugoslavijom. Naime, 8. listopada 1991. godine Sabor je jednoglasno donio odluku o raskidu državnopravnih veza s ostalim republikama i pokrajinama SFRJ. Na povijesnoj saborskoj sjednici izglasano je i 15 zakona nužnih za oživotvorenje samostalne i suverene Republike Hrvatske. Danas uživamo baš plodove tih takve odluke, jer živimo svoje države, samostalne države. I mi kao udruga u Poreštini pokušavamo i činimo svoj doprinos prema svim događajima u Domovinskom ratu. Slijede nam događaji kao što je proslava Dana brigade, Dana 154. brigade, koja će biti 1.12. A Porečka će udruga biti domaćin.